Mislim da bu... Wow. Sad ti pukne mapa. To je kako podripo. Sve snimio. Evo, dvi su mu ti dvi. Dobre. Iz 4,5 minuta. Da. To pucake, ne. Ti ove. Ko mi vraća? Vidi! Ti snimaj sad. Znam, snimam, to i dijelam. Pa znam, čeka, hoću vidjeti. Raketi. Dajte. Još imam jednoga. To cijeli boks! Je, on je. Treba da je boksu natrag. Okej, sad me. Ajde. Gdje je? O.
Oh. Druge lete samo tako. Ima toga. Raketa je. Još ima jedan boks. Al model 3. 4 sata. Čekaj. Ajde, gdje? Čekaj. Čekaj. 3, 4 sata. Čekaj. 3, 4 sata. Još jedno imate, ajde. Ajde, još jedno. Još boks. 0,6, 2019 staja. Okej.